Hrvatski naučnici prvi u svijetu otkrili su glikenske markere koji predviđaju mogućnost nastanka dijabetesa i nekoliko godina unapred. U petogodišnjem istraživanju i prvoj fazi kliničkih ispitivanja, prema rečima stručnjaka, do sada je testirano više od 1500 ispitanika. Sada je druga faza kliničkih istraživanja koja će se paralelno događati u Kini, u Njemačkoj i u Hrvatskoj. I kako mi predvidimo istraživanje, prvo istraživanje će zapravo krenuti u Hrvatskoj, uključit će oko 2000 pacijenata koje će rekrutirati njihovi obiteljski liječnici. Za odgovore ipak ispitanici će morati da sačekaju kraj studije kako bi se potvrdila pouzdanost markera.